kam pićemo? Pićemo za Kotle, malo selo u Istri, zove se Kotli. Ima rječica koja prolazi kroz njih, napravila je bazene u samoj rijeci u kojima se ljudi kupaju, pa ćemo malo pokazati kako to izgleda uživo. Evo, našli smo ih. Pićemo da ih vidimo. Malo morate paziti, malo je uska cesta. Prava seoska. Sjećam se ko da idem za Bukovlje u Bugarec. Jao, pa mome je da, kada idemo u šume, a jesmo u šume. Sad bi trebali biti negdje ispred nas. O, evo autiju. Tu sparkiraš, evo kućica gore, tu smo. Tu je negdje rječica. Aha. Moram staviti tamo na onu stranu gore stigli. Evo nas, stigli smo. Ali voda je ono, bistra. Evo, možete ih kupiti ovdje za prodaje. A dobro, za odmah, bomba, a? Tu se negdje kupa, jel? Ja, voda osvježavajuća. To. Da. Znači, Kotle. Ako vas put nanese za Istru, izađete Lupoglav, gas. 13 km od izlaza Lupoglav, na lijevo piše Kotle ili Kotle. Ja. Imate i konobu gore za pojest u ovim bazenima i rječica se kupa, to je izvoru, inače ima više silazaka, najbolje je ovaj